Danas ćemo malo nastaviti na propovijed od prošlog petka. Prošli put smo govorili o tome, dakle, kako je, što je lijepo u križu i kako je zapravo križ lijep. Premda je po svjetovnom smislu, za nekoga tko prvi put čuje za Krista i tko nikada nije čuo za Krista, kada bi vidio križ i vidio naš križni put, ne bi tu vidio ništa lijepo. Međutim, mi koji znademo što se zapravo istinu zbilo, kojima je protumačeno što se zbilo, nema ništa ljepše od križa. Obično stavljamo na svoje zidove i na svoje Facebook profile ili druge društvene mrežama, stavljamo ono što nam je najljepše, najdraže, a najčešće stavljamo baš križ. Oko vrata nosimo, nisam vidio da neki kršćan oko vrata nosi Plitvička jezera ili plažu, Bol na Braču ili ne znam, možda ima i takvih, ali ili Kopački rit, šta ja znadem. Jer nam je križ ljepši. Križ ima duboku ljepotu. Postoje nekakva površna, ali križ ima duboku ljepotu, ljepotu smisla, ljepotu odnosa, ljepotu čina, ljepotu događaja, ljepotu herojstva, ljepotu plemenitosti, duboku ljepotu, puno slojeva. I uistinu, kad shvaćamo tu ljepotu, prošli put smo govorili, trnova kruna nam je lijepa. I prema njoj izazivamo jedan osobiti respekt. Prema toj formi križa, jedan osobiti respekt, prema raspetom korpusu, osobiti respekt, prema njegovim probodenim ranama. Dakle, govorili smo zapravo prošli put smo govorili o ljepoti. I mogli bi prepraviti naslov, koji je bio naslov prošli put, Mario? Mogli bi govoriti ljepota jedan, mogli bi preoblikovati naslov ljepota jedan. I mogli bi imati, dakle, ciklus ljepota toga kako je netko za mene se žrtvovao. I što više, on želi mene zaodjenuti u tu ljepotu. Korizma, ljepota jedan pod B, mogli bi tako reći. Ljepota korizme, dakle, i to duhovnim očima možemo vidjeti. To nije pitanje dizajna ili nekakvih proporcija, ili to se ne uči na studiju dizajna, niti se uči na studiju, ako tako što postoji, poezije ili književnosti ili tako dalje, nego to je ljepota koju vidimo samo duhovnim očima na razini vrijednosti. Onaj tko shvaća vrijednosti, to prepoznaje. Kako je lijepo kad se čovjek suoči sa istinom i tu istinu izgovori i zaodjene se u tu istinu, te onda dopusti da ga Krist zaodjene tom ljepotom i da on se oduševi, da jednako tako želi živjeti svoj život. A danas ćemo govoriti malo dalje o ljepoti. Nećemo prepravljati naslov, kako smo rekli, ali da je ljepota dva. A u nju može ući samo onaj koji je shvatio onu prvu ljepotu, koji je duboko utisnuo u srce prvu ljepotu i koji se dao ganuti i dotaknuti tom istinom gdje bijah, kako propadoh, kako izgubih život, kako izgubih svoju baštinu, kako izgubih svoju perspektivu, kako izgubih onu svoju ljepotu u kojoj sam stvoren, dakle, posvetne milosti, kako izgubih, gdje bijah, a kako mi Gospodin sve to vrati i vraća, i vraća mi posvetnu milost, vraća mi novi život. Samo onaj tko, dakle, je doživio tu ljepotu i kako Krist za mene plaća cijenu i umire za mene i kako duboko proživljava taj čin. Sveta Katarina Emerih govori i svjedoči kako je Krist, dakle, mističarka koja je vidjela Krista, vidjela kako Krist, kad pada pod križem, ljubi, tri puta ljubi taj križ, radostan i sretan što napokon mene će izvući. Neshvatljivo.
Ajde, razumio bi da neka mama to za svoje dijete ili netko koji, dakle, vrlo blisko, rodbinski vezan, može tako što god osjećati. Prema, i to ne mogu razumjeti. Ali Krist, dakle, neka on doživlja na neki način radost što napokon, evo, događa se moje spasenje, moj izlazak i te propasti. Dakle, onaj ko pronika u tu ljepotu i ko se dade njome zaogrnuti i ko je odlučio prezreti te prijetvorne ljepote, rugove, prijetvorne rugove u kojima se kitim neistinom, koji je kadar to prezreti, može se oduševiti za ono što danas Krist govori, a zapravo što stoji na početku. I do sposobnosti da mogu vršiti zapovjedi Božije, put vodi kroz ono što smo prošli peta govorili, kroz razumijevanje, jedno mistično, duhovno uviđanje važnosti, veličine i tog čina Kristovog otkupljenja, do te mjere da se to zaljubljuje. Onda, kad se ta slika tako duboko utisne u moje srce, onda želim Gospodina nasljedovati. Obuzet tom istinom, obuzet tom vješću i tom svješću što je Gospodin za mene učinio, onda ga želim nasljedovati. Onda postajem sposoban nasljedovati, onda zaljubljujem se zapravo u njega i pokušavam ga i moje srce ga hoće imitirati. U istinu, kad nekoga zavoliš i uvidiš njegov čin koji za tebe učinio, onda se u tebi rađa jedna posvjesna tendencija da ga kopiraš. Zato je svijet to jako dobro razumije. Zato nama on svijet nameće nekakve idole svijeta. Zašto da ih kopiramo? Tako, mlađi brat uči od starijeg. Mlađi susjed od starijeg. Mlađi ulični razbojnik od starijeg. Mali mafijaš od većeg. Mali nogometaš od većeg. Mala pjevačica od veće. Mala manekenka od velike. Mali fizičar od velikog. Dobro, nisam baš tako puno sreo. Mali prorok od velikog. Nema ni takvih puno. I tako, ja mali dotaknut tom herojskim činom koji nitko ne može razumjeti kao ja, to bi svatko od nas mogao nekako trebao naći, doći do toga, da zahvaća me to i želim ga kopirati. U meni se rađa jedna želja, jedna tendencija da ga kopiram. I tu nalazim onu drugu ljepotu o kojoj govorim. Ljepotu prve zapovjedi Božje. Pa ću ga pročitati. Ako nađemo gdje je. Na to ćemo pismoznanac. Po istini si kazao, on je jedini, nema drugoga osim njega. Njega ljubiti iz sveg srca, iz sveg razuma, iz sve snage i ljubiti bližnjega kao sebe samoga više je nego sve paljenice i žrtve. To je reinterpretacija na prve Božje zapovjedi, ali je meni vrlo zanimljiva zato što je proživio. Ovaj čovjek, pismoznanac koji to pita Isusa, on je došao do svoje interpretacije. I ovo je, dakle, svjedočka, na svjedočki način izrečena zapovjed Božja. I vidi se da je on oduševljen tom zapovjeđu. Ona je njemu lijepa. Ona njemu više nije zapovjed, nego ljepota. I zato Isus govori, blizu si kraljevstva Božjega. Nisi daleko. To je to. Kako to čovjeku pristaje. I ovdje trebamo otkriti, kao što smo prošli petak otkrivali, kako je ružno kad čovjek glumi ono što nije. Kad čovjek glumi dostojanstvo, kad čovjek glumi mudrost, kad čovjek glumi dobrotu i skriva svoje rugobi, kako je to ružno. To smo nekako otkrivali prošli put. A danas nas Gospodin želi oduševiti da nakon onog uvida otkrivamo kako je ružno kad čovjek nema ljubavi za Boga i za drugoga. Kako je ružno
Ružna pojava je, ide čovjek, sa čim se bavi, sve ima, a jedna stvar mu fali. Nema ljubavi za Boga. Nema ljubavi za čovjeka. Čemu? To je spodoba. Ako to nemam, da sam spodoba, i kad god to nemam, ja sam spodoba koja hoda ovim svijetom, jer nisam zapravo ni postao čovjek. No, s druge strane, kad sretnem čovjeka i sve druge vanjštine i ono što inače cijenim i cijenimo, nema. A onda otkrijem da ima ljubav, da ima požrtvovnost, da ima suosjećajnost. Onda me to zadivi. I možda ne dam svom srcu da to kaže, ali me pogodi. Sjećam se svojih brojnih situacija kad sam nisam imao moj ponos i moj status nekakav i moja percepcija mene mi nije dopuštala da ispoljim i iskažem ljubav, a onda se nađe netko drugi ko možda nije u mojim očima tako visoko kotirao, recimo neka moja sestra, a onda vidim, dakle na razini nekoj svjetovnoj, onda vidim iskorak ljubavi koju ja nemam i srce hoće da posvjedočim to, a ja mu ne dam. I onda svaki, ili ne mora biti sestra, neko drugi, kako to bio. I kad god se ponovno susretem s tom osobom, srce mi govori, vidiš, to je ono lijepo, a ja ne dam srcu da posvjedočim. Jer ja hoću sebe uzdići. Ako priznam, onda sam sebe snizio, sebe sam srozao, pa ne dam. Sve dok jedan put nisam počeo popuštati i počeo priznavati. Pa se vraćao na događaje stare 10, 20 godina i dolazio, hvatao trenutke da bih jednom, pa drugom, pa trećem priznavao. Ti si bio veliki, ja sam bio mali. To je bilo lijepo, pa je bilo ružno. I dok onda nije počela ljepota i mene zahvaćati. I počeo sam otkrivati u istinu da tu tek život počinje. Kad počinjem ljubiti Boga svim srcem, u svojoj intimi, tako da ga želimo ponašati i gledamo onaj čin, onu dramu i ono herojski, onu herojsku bitku, najveću bitku u povijesti koja se zbila na putu od Getsemanskog vrta preko Kalvarije do križa. I kad dopuštam da me to zahvati i hoću ga ponašati, hoću ga kopirati i ulazim u njegovo srce u svojim razmišljanjima i vidim taj osjećaj kako mi je žao čovjeka, žao mi je ljudi. I kako ostavlja sve, jer ljubav te nuka da ostaviš sve drugo što imaš. I sav si usmjeren na ono što ljubiš. Onaj ko ljubi, gubi sve drugo što ima, kad ljubi. I to je vaše iskustvo. Kad nekog ljubiš, sve ono što si imao na jedan put nestaje. Gubiš veze sa svojim autom, svojom stanom. Kad se zaljubiš, ljubiš na jedan put stan ti i autom. Ako ti još uvijek to jako puno znači, onda nisi počeo jako puno ljubiti. I kad jako puno ljubiš, da ti tvoj život čak postaje manje važan. Tako da ljudi ostave karijere. Ostave glumačku karijeru, ona Edita Majić. Ona bila prvakinja nekakvih kazališnih daski, ne znam gdje u Zagrebu, baš točno. Počela je toliko ljubiti Krista da je prestala ljubiti kazalište. Ljubav je zato opasna. I toliko ljubiš da te sve drugo nestaje iz tvog vidokruga. Vidiš samo ljubljenoga. I tako zahvaćen Bogom, događa se da nesvatljivo čudo koje je premda i kad ga iskusiš nesvatljivo je. Počinješ osjetiti ljubav prema čovjeku. I onda vidiš da si postao čovjek. I nije bitno tko je. Možda ga prvi put vidiš. Pa to doživljaš iz pasivne perspektive, kad se dogodi takva ljubav, kad ti netko takav ljubi, pa ne možeš vjerovati. Vidiš, a ne vjeruješ. Tražiš nekakva objašnjenja, a nema ih. Što je to? Jednostavno, ljubite čovjek. Tako je to lijepo. I onda kad te dopustiš da te takva ljepota počne zahvaćati, da imitiraš Gospodina. A to možeš samo ako si stalno zagledan u njega, da počne živjeti. I događa se jedna nadnaravna ljepota.
I otkriva se što čovjek jest i što čovjek može. Jedno nebesko biće, jedno božansko biće. Jedno biće od onog kraljevstva, ne od ovog svijeta. Zato nas gospodin želi i zato me je izvukao, zato me je spasio, zato je umro za mene, jer zna tko sam, premda ja ne znam. Jer vjeruje u mene, premda ja ne vjerujem. Jer me ljubi, premda ja sebe sam ne ljubim. I tako se zapravo preobražava. I u nekom te misli možda malo ostanu na kratko i da osjetimo taj izazov i da se oduševim za tu ljepotu. Samo čovjek koji ljubi ima ljepote onoliko koliko ljubi. Bez obzira kakav mu je frizura, nos, vilica, brada, oko, trepavica, obrva i što god to bilo. I kakav mu je glas, i kakav mu je um, i kakav mu je tijelo. I kakav mu je pedigre, i jeli, stari esekerac, kako se to kaže, ili je purger, ili fetivi spličanin, ili je grofesko upodila, nebitno. Sve to ništa. Ali kad se to može događati, otkriva se. Evo. Neka nas gane ta ljubav. Neka nam je gospodin navijesti. Neka nas pozove. Ostanimo trenutak.